Evo, drage gledateljice i gledatelji, ovdje se radi jedna mini sportska dvorana. Evo, pogledajte, bit će to lijepo. Pri završetku je to. Biće to lijepa, lijepa. Evo, ima tu posla. Načelniče, šta se radi ovdje? Tu se radi mini sportska dvorana za potrebe mještana Križpolje, odnosno djece. A tu je paralelno napravljeno i dječje igralište koje će služiti djeci iz Križpolja. Općina Brinje ima jedan vrlo uspješan taekwondo klub. Između ostalog. Tako je, koji nas vrhunske rezultate postižu. Gdje god otiđu na natjece, dođu sa zlatnim i ostalim medaljama. Evo, imat će tu lijepu, toplu dvoranu da napredu dalje ide da u općinu Brinje nose nove medalje. Tako je, tako. Želim im puno uspjeha, a ja ću se pobrinuti da dvorana bude na vrhunskom nivou. Evo, imamo i malo igralište tu, kako je načelnik rekao, dole je lijepa guma za djecu kad dođu da se igraju. Na djeci i na mladima svijet ostaje, drage gledateljice i gledatelji, lijepi pozdrav iz Križpolja.